Večeri u tišini ruševina srednjovjekovnog Dvigrada savršeno su pridodani zvuci renesansne glazbe. Svirajući na drevnim žičanim instrumentima, jednako je savršeno to učinio mladi rovinjski glazbenik pred kojim je svjetska karijera. Večera smo slušali glazbu za renesansnu lutnju, znači instrument koji je bio in u 15. stoljeću, za teorbu, na hrvatskom se tako kaže, na talijanskom tiorba ili kitarone, koja je praktički evolucija renesansne lutnje, te na kraju barokna gitara, koja nije iz obitelji lutnje, ali se svejedno, lutnjisti u ono doba su svirali isto baroknu gitaru. Svakom je instrumentu posvećen dio programa u kojem su povijesnim slijedom predstavljeni najvažniji oblici renesansne glazbe. Između tih je glazbenih cjelina pridružen i božanski glas talijanskog tenora Riccarda Pisanija. Ono što je meni jako drago od ove godine, mi imamo dva nova brenda zapravo. Jedan su orgulje koje su došli u Kanfanar. Sljedeće godine imamo baš selektora za te programa, to je profesor Penzar. Sa druge strane, našli smo se evo večeras ovdje i sa 4 zadnja koncerta završavamo Dane lutnje na Dvigrad festivalu. Mogu samo izraziti zadovoljstvo činjenicom da su praktički programi bili vrlo dobro posjećeni, da se interes za Dvigrad festival iz godine u godinu na neki način sve više raste. Biće to organizatorima putokaz i za daljnje razvijanje ovog jedinstvenog festivala u Hrvatskoj. Na pozornicu Dvigradske ljepotice dovodi vrsne svjetske izvođače renesansne i rano barokne glazbe.